Ovo je drugi video serije Njemački za početnike od samog početka. U ovom videu ćemo pričati o njemačkoj abecedi. Na njemačkom das Alphabet. Njemačka abeceda sadrži 26 slova. A to su A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y i Z. Osim toga, postoje još preglašeni samoglasnici. A to su E, Ö, Ü i S, oštro S. Znači, njemačka abeceda ima 26 slova plus 4 prijeglasa. Der Buchstabe, slovo. Die Buchstaben, slova. Der Umlaut, prijeglas. Sad ćemo pričati malo o oštrom S. Na njemačkom se kaže scharf S ili SZ. To oštro S postoji samo u njemačkom pravopisu. Nije latinsko slovo. Oštro S ne postoji u Lichtensteinu i u Švicarskoj. Oni za to slovo ne znaju i oni uvijek pišu samo duplo S. Što si morate zapamtiti je da se oštro S, SZ, nikad ne piše na početku riječi. Uvijek se nalazi samo u sredini ili na kraju riječi. Ako vam tipkovnica nema oštro S, možete slobodno napisati duplo S umjesto oštro S. Kao na primjer u riječi die Straße. Die Straße je ulica. A, E, I, O, U su samoglasnici. Samoglasnici die Vokale. Samoglasnik der Vokal. A, E, Ö, Ü su samoglasnici sa prijeglasom. Slova sa prijeglasom potpuno se razlikuju u izgovoru od onih bez prijeglasa. Kako i sami čujete, A i E, O i Ö, U i Ü. Sad ćemo u svaki prijeglas naučiti jednu imenicu i u svako slovo iz njemačke abecede. Počet ćemo sa E. E kao U, die Ärztin. Die Ärztin je liječnica. E se izgovara kao dugi samoglasnik E. Umjesto E možete i pisati AE. Na primjer, kao u der Anfänger, der Anfänger sa AE. Der Anfänger je početnik. Slovo Ö, ko u riječi das Öl, Öl je ulje. Da bih mogli izgovoriti slovo Ö, pokušajte namjestiti usne na izgovor glasa O, a pokušajte izgovoriti glas E. Znam da je malo čudno, ali s vremenom ćete uspjeti. Umjesto Ö se može pisati OE. Der Körper, der Körper. Der Körper je tijelo. Slovo Ü kao u die Überflutung. Die Überflutung je poplava. Ovdje isti primjer kao kod Ö. Namjestite usne na izgovor slova U, a pokušajte izgovoriti glas I. Ü. Umjesto Ü možete napisati UE. Kao u die Brücke, die Brücke. Most. Die Brücke je most. Slovo A se izgovara A. Kao u das Auto. Auto. Slovo B kao u die Birne. Birne je kruška. Slovo C
Ne postoji ni jedna njemačka riječ koja počinje sa slovom c. Samo strane riječi koje se koriste u njemačkom jeziku počinju sa slovom c. Kao na primjer der Clown. Clown se piše sa c, ali izgovara se kao k. Clown. O izgovoru ćemo u sljedećem videu. Slovo d. Der Daumen. Daumen je palac. Slovo e. Kao u der Elefant. Der Elefant je slon. Slovo f. Kao u der Fisch. Der Fisch je riba. Slovo g. Kao u die Gans. Die Gans je guska. Slovo h. Der Hammer. Der Hammer je čekić. Slovo i. Der Igel. Der Igel je jež. Slovo j. Die Jacke. Jacke je jakna. Slovo k. Der Korb. Der Korb je koš. Slovo l. Die Lampe. Die Lampe je lampa. Slovo m. Die Milch. Die Milch je mlijeko. Slovo n. Der Nagel. Der Nagel je čavao. Slovo o. Der Ofen. Der Ofen je peć. Slovo p. Der Pinsel. Der Pinsel je kist. Slovo q. Das Quadrat. Das Quadrat je kvadrat. Nema puno riječi u njemačkom koji počinju sa slovom q. Budite bez brige. Slovo r. Der Regen. Der Regen je kiša. Slovo s. Die Sonne. Die Sonne je sunce. Slovo t. Der Topf. Der Topf je lonac. Slovo u. Die Uhr. Die Uhr je sat. Slovo v. Der Vogel. Der Vogel je ptica. Sigurno ste primijetili da puno riječi drugačije izgovorimo nego što pišu. Na primjer u die Uhr h se uopće ne čuje. Ili der Vogel koji se piše sa v govori se kao da se piše sa f. Sljedeći video će biti o izgovoru. Slovo v. Das Wasser. Das Wasser je voda. Ovo duplo v se koristi kao naše normalno v. Slovo x. X. Das Xylophon. Xylofon. Sa slovom x nema puno njemačkih riječi, isto kao sa slovom q. Većina tih riječi su strane riječi. Kao na primjer das Xylofon, to je grčka riječ. Slovo y. Y kao u die Yacht. Die Yacht je jahta. Slovo z. Kao die Zeitung. Die Zeitung su novine. Slovo z, naše z, se u njemačkom izgovara kao c, ali o tome u sljedećem videu više. U ovom videu smo čuli preko 30 novih riječi. Sve te imenice iz ovog videa ćete moći vježbati pod ovim linkom. http://quizlet.com njemački za početnike.
U izborniku na vrhu stranice možete odabrati što želite. Pod Cards imate mogućnost učiti uz pomoć kartica sa audio izgovorom. Die Lampe. Die Lampe. Pod Learn možete vježbati prijevod riječi. Die Birne. Pod Speller ćete čuti riječi i morate ih točno napisati. Die Gans. Pod Test imate različite testove. Na primjer, ponuđeno vam je više odgovora, a vi morate odabrati koji je točan. Ili morate odabrati što je točno, a što nije. A taj test možete i isprintati i pokušati sa olovkom riješiti. Također imate dvije različite vrste igre. U igri Scatter, koja je slična igri Memory, morate upariti riječi. Na primjer, sunce i tizone. U igri Race morate što prije utipkati točan prijevod. Također možete i promijeniti pravac, na primjer njemački hrvatski ili hrvatski njemački. Od sada ćemo poslije svakog videa u kojem naučimo nešto novo aktualizirati te vježbe. Link za vježbe ćete naći dolje u opisu videa.